Hvaljen Isuse Marija. Braćo i sestre, Bog koraca našim životom. Ne iza nas ili ispred nas, već s nama, u korak s nama. I Bog je putnik, Bog ne nosi ništa sa sobom, jer Bog je ljubav. Ljubav traži samo drugoga. I Bog želi samo s nama koračati. André Frossard napisao je knjigu koja nosi naslov Bog postoji, ja sam ga susreo. Moram priznati, kad sam pročitao naslov knjige, duboko sam bio potresen i prvi put shvatio da je to životno pitanje. Kad sam pokušao kroz pamćenje navesti mjesta i vrijeme gdje sam susreo Boga u svom životu, čudno, osjećao sam se kao čovjek koji uvijek kasniji, jer nikad nisam susreo Boga, nikada. Uvijek sam kasnio na susret, poput igrača koji dođe na kraj utakmice bez jedne minute u igri, a moja momčad uvijek pobjedi. Čudno, u životu sam imao mnogo pobjeda, a nisam ni u jednom sudjelovao. Ipak, možemo cijeli život biti pobjednici, a umrijeti kao gubitnici. Tek sad shvaćam bremenite riječi koje je napisao pred kraj života Jean Guiton, kao jednu vrstu dijaloga, priče ili oporuke s prijateljem, papom Pavlom VI. Naime, papa ga pita kako si proveo svoj život, jesi li ljubio? Jean odgovara, mnogo sam čitao. Papa ga opet pita, Jean, jesi li ljubio? Jean odgovara, napisao sam mnogo knjiga o Bogu i ljubavi. Papa će opet, Jean, jesi li ljubio? A Jean odgovara, drugima sam pomagao, mnogo sam novca dao za siromašne. Papa će na to blagim riječima, Jean, jesi li ljubio? I kad je Jean smogao hrabrosti da odgovori, izdahnuo je i umro. Ova priča mnogo govori. Dragi vjernici, ljubimo da bi bili s Bogom. Mir vama i blagoslov neba neka vas uvijek prati.